Prva promjena koju predlaže naša stranka je da umjesto trošanog predsjedništva BiH ima samo jednog predsjednika kome bi ovlaštenja bila znatno smanjena. Predsjednik se ne bira na izborima, nego u parlamentarnoj skupštini. Svaki državljan Bosne i Hercegovine, bez obzira na etničku pripadnost, može biti predsjednik Bosne i Hercegovine. Međutim, s obzirom da se radi o jednoj individu, taj zvaničnik nema nikakve suštinske ovlasti. Imaće samo ceremonijalne ovlasti. Sva suštinska ovlaštenja koje trenutno predsjedništvo ima se prebacuju, vanjska politika, odbrana, imenovanje ambasadora i slično se prebacuju na vijeće ministara. U vijeću ministara se ništa ne radi. Bira se kao što se do sada biralo, odlučuje kao što je do sada odlučivalo. Predsjednik je ograničen na jedan mandat i predsjednik i potpredsjednik naravno ne mogu biti iz istog naroda, odnosno iz reda ostalih oboje. Zakoni i sve druge odluke se u parlamentu usvajaju kao i do sada. Većina koja uključuje i potrebnu entitetsku većinu. Kada je riječ o Domu naroda parlamenta BiH, to bi, kako predlažu iz naše stranke, bila druga značajna ustavna reforma. Mi osnažujemo one institucije koje su ključne institucije za građane Bosne i Hercegovine, oduzimamo ingerencije onim institucijama koje su služile kao blokada, ukidamo Državni dom naroda, povećavamo broj zastupnika i osiguravamo, dakle, zastupljenost svih onih koji se ne izjašnjavaju isključivo kao Bošnjaci, Srbi ili Hrvati, ali istovremeno osiguravamo zastupljenost sviju. Na pitanje novinara koliko je ovaj predlog realan u vrijeme kada srpski član predsjedništva BiH Milorad Dodik najavljuje odcjepljenje, predsjednik naše stranke odgovara. Ovo je evropsko rješenje Ustava Bosne i Hercegovine bez zadiranja na bilo koji način u sve ono što smo gledali, a to je određene grupe koje osjete da moraju čak i militantno braniti svoja prava. Od ovoga se niko ne mora braniti, a rješenja su daleko realnija od ovog drugog dijela koji ste rekli od nekog odcjepljenja. S obzirom na to da je cilj Doma naroda zaštita vitalnog nacionalnog interesa, svaki narod bi u parlamentu BiH formirao svoj klub za zaštitu nacionalnog interesa koji bi funkcionisao po istom principu kao i do sada, a ukoliko postoje neslaganje o vitalnom nacionalnom interesu, odlučuje Ustavni sud BiH, stoji u prijedlogu naše stranke.